Moja mama umrla je prije 10 godina. Nije prošao ni jedan dan da ne mislim na nju. Koliko mi nedostaje. Ili na neku smiješnu stvar koju bih joj ispričala da je još uvijek živa. Sva ta hipotetska pitanja koja se postavljaju poput da imaš duha iz boce, što bi poželjela, ili s kime bi večerala, živim ili mrtvim. Uvijek bih odgovorila s mamom. A onda su jednog dana ta pitanja postala stvarnost. Pročitala sam neku urbanu legendu na internetu. Bilo je glupo, ali bila sam lakovjerna 24-godišnjakinja koja je upravo prekinula vezu i, priznajem, bila sam malo pijana. Tako da sam jedan usamljeni petak na večer naišla na ovaj post na nekom starom forumu. Ako odeš na ugao ulice Maple Ave i Willow Street u Ohaju, točno u ponoć, naći ćeš automatski aparat za izdavanje karata. Na njemu se nalazi numerička tipkovnica i veliki crveni gumb. Unesi datum koji želiš posjetiti na tipkovnici i pritisni veliki crveni gumb. Uzmi kartu koja izađe. Bilo je još uputa koje sam malo preletjela pogledom. Morala sam držati kartu ili je imati u džepu i otvoriti vrata. Bilo koja vrata, točno u ponoć. Ako bih sve to napravila, navodno bih bila prebačena natrag na taj dan. Nisam zapravo očekivala da će funkcionirati. Ali sljedeći dan, kad sam bila trijezna, odvezla sam se do tog ugla točno u ponoć. I tamo, sjajeći pod uličnom svjetiljkom, bio je stari aparat za izdavanje karata. Izgledao je kao oni koje vidiš na parkiralištima ili možda kao oni koje su imale željezničke stanice prije nego što je sve postalo digitalno. Samo mala metalna kutija s tipkovnicom i crvenim gumbom. Zaustavila sam se, izašla iz auta i prišla mu. Unijela sam. 24.2.2007. Moj 8. rođendan. Nije to bio neki epski dan pun zabave. Slavlje sam imala za vikend, ali moji roditelji su svejedno htjeli da moj stvarni rođendan bude poseban, pa su me odveli gledati Eragona i na sladoled. Bio je to zabavan dan, samo nas troje, uživajući u zajedničkom društvu. Moji roditelji su pričali glupe šale o filmu i jeli ogromnu porciju Rocky Road sladoleda. Zatim priča za laku noć, provjera čudovišta u ormaru o kojem sam stalno govorila i ušuškavanje u krevet. Tipke su klikale pod mojim prstima. Mehanički zvuk prekinuo je tišinu. A onda je karta izašla iz otvora. Bila je prilično neupadljiva. Bijela karta s natpisom Povratna vožnja 24.2.2007. Ispisana na njoj, zajedno s malim simbolom ili amblemom otisnutim u zlatnoj boji. Postala sam pohlepna. Pokušala sam još nekoliko puta unoseći druge datume koji su mi se izdvajali u sjećanju. No, nakon 3 karte, stroj samo proizveo ljutiti mehanički zvuk. Pretpostavljam da je 3 bio limit. I tako sam u ponoć sljedeće noći odlučila isprobati prvu kartu. Bila sam skeptična, ali kad sam već došla ovako daleko na ovom glupom putovanju, mogla bih je i isprobati. Karta je bila sigurno spremljena u mom džepu, a jedna ruka bila je na kvaki, dok sam drugom držala telefon. Gledala sam u sat, čekajući trenutak kada će se 23:59 pretvoriti u ponoć. Okrenula sam kvaku. Nema šanse. Unutra je bilo stubište u mom ormaru. Bilo je to usko stubište od tamnog drveta s starinskim elementima. Složeni, zamršeni uzorci penjali su se po drvenoj ogradi, a krajevi balustera bili su isklesani u obliku šapa.
Drvo je bogato sjajalo na blagom svjetlu iz moje spavaće sobe, pozivajući me da se popnem. Ušla sam unutra, zalupila vrata za sobom i krenula u stepenice. Cijelo tijelo mi je vibriralo od električne energije, nervoze i straha. Kako ovo može biti stvarno? Možda sam zaspala čekajući. Možda je sve ovo samo san. To mi se činilo mnogo vjerojatnim. Stepenice su škripale pod mojim nogama. Pogledala sam oko sebe na zidove, ali bili su potpuno neupadljivi, bijeli zidovi. Pogledala sam dolje. Više nisam mogla vidjeti svoj ormar. Pogledala sam gore i ugledala vrata. Požurila sam se. Ruka mi je pala na kvaku. Duboko sam udahnula i gurnula. To je bila moja soba. Moja dječja soba. Poster jednoroga na zidu. Kućica za lutke u kutu. Košara s dinosaurima pokraj kreveta. I krevet bio je prazan. Pogledala sam dolje na sebe i shvatila sam da sam dijete. Izjurila sam iz ormara i u hodnik. Moji mali koraci odzvanjali su po drvenom podu i provjerila sam u sobu svojih roditelja. Vidjela sam ih kako spavaju, oboje. Moja mama, okrenuta od vrata, njezina kovrčava kosa u neredu iza nje. Srce mi je zatreperilo. Nisam oka sklopila. Čekala sam dok nisam čula njihove korake u hodniku. Tada sam izletjela iz sobe. Mama! Viknula sam. Gina! Rekla je mama s osmijehom. I onda su oboje zapjevali. Sretan rođendan. Smiješeći se od uha do uha. Nisam mogla vjerovati. Moja mama bila je ovdje. Točno ispred mene. Imala sam cijeli dan da ga provedem s njom. Bio je to savršen dan. Igrali smo društvene igre, gledali Eragona, a zatim izašli na sladoled. Te noći su me stavili u krevet, a mama mi je čitala moju omiljenu knjigu o dinosaurima. Bila sam u raju. Gotovo sam zaspala u krevetu, ali onda sam se sjetila. Na forumu je jasno pisalo da je svaki posjet trebao trajati samo 24 sata. Nije pisalo što se događa ako ostaneš duže, ali nisam htjela saznati. Tako sam u ponoć otvorila vrata ormara i među plišanim igračkama i kostimima princeza bilo je stubište koje je vodilo dolje, u tamu. Sljedeći dan bio je grozan, kao da su sve boje isisane iz mog svijeta. Jedino što me tjeralo da preguram dan bilo je odbrojavanje minuta do ponoći. U početku sam planirala razvući karte kroz neko vrijeme, ali kako su sati prolazili, shvatila sam da ne mogu čekati. Tako sam u ponoć opet bila tamo, spremna otvoriti vrata. Ta 3 dana koja sam provela s roditeljima bila su najbolji dani u mom životu. I nije bilo samo riječ o tome da vidim mamu. Doživjeti život ponovo kao dijete, ne biti svjestan svega zla u svijetu i osjećati samo ljubav. Bilo je to najnevjerojatnije iskustvo koje sam ikada osjetila. Tijekom ta 3 dana moj život bili su dvorci od pijeska i palačinke nedjeljom, jutarnji crtići i filmske večeri, bezuvjetna ljubav koja nije jenjavala ni na sekundu. To je bilo najbliže pravoj sreći što sam ikada osjetila. Ali znala sam da mora doći kraj. Kad me mama stavila u krevet, suzdržavala sam suze. Nisam je htjela uznemiriti. Rekla sam joj da je volim i gledala je kako odlazi. Zatim sam u ponoć uzela kartu s police i krenula prema vratima ormara. Natjerala sam se da siđem niz stepenice, iako su mi noge bile teške kao olovo. Čim sam legla u krevet, počela sam plakati. Sljedeći dani bili su teški. Jedino na što sam mogla misliti bilo je na moju majku, na vrijeme provedeno s njom.
i na onu grižnju u pozadini mokuma, poput gladi. Moram se vratiti. Još uvijek nisam bila sigurna da cijela ta stvar nije samo san. Što je više dana prolazilo između mene i tih posjeta, sjećanja su mi postajala maglovitija, kao da se sjećam sna. Male rupe tu i tamo, kojih se nisam mogla točno prisjetiti, sitni detalji koji su djelovali uznemirujuće čudno, poput logike sna. I sjećanja su uvijek bila tek malo izvan mog dosega, kao da ih je trebalo dodatno prizvati. Ali to nije promijenilo moje mišljenje. Karte su mogle biti prekrivene halucinogenim prahom. Nije me bilo briga. Morala sam se vratiti. Morala sam. Ali, kad sam se odvezla do ugla ulice Maple i Willow u ponoć, aparat za izdavanje karata nije bio tamo. Vozila sam se sljedeće noći i sljedeće. Nestao je. Moje kolege i prijatelji primijetili su promjenu u mom ponašanju. Često sam kasnila na posao jer sam prethodnu noć ostajala budna, vozeći se do aparata. Djelovala sam depresivno, potišteno i rijetko bih se smiješila. Prolazili su tjedni, a ja sam postajala sve ogorčenija. Napravila sam ogromnu grešku. Zašto jednostavno nisam ostala tamo? Mogla sam ostati zauvijek. Briga me što je pisalo na forumu o 24 sata ili što god. Zašto nisam pokušala dovesti mamu kroz vrata? Bi li je to uopće spasilo? Bi li se i dalje razboljela od raka u istoj dobi? Ako bi me slijedila, bi li oduzela maloj meni majku? Ili bi postojala u obje vremenske linije? Zašto sam slušala ta glupa pravila? Bila sam toliko sretna da sam dobila bilo što. Na trenutak, mrvicu. 3 dana su se činila kao bogatstvo. A sada činila su se kao ništa. I onda sam napravila nešto glupo. Još uvijek sam imala karte. Nakon svakog putovanja zlatni amblem je pocrnio. Ali što ako ga ponovo obojim zlatnom bojom? Nazvala sam na posao da sam bolesna i onda sam otišla u trgovinu s umjetničkim potrepštinama, kupila zlatnu boju i pažljivo prebojila simbol. Zatim sam čekala. Trbuh mi se stezao od nervoze dok su sati otkucavali prema ponoći. Pogledala sam na telefon. 23 sata 55 minuta. Ustala sam, noge su mi se tresle i stavila kartu u stražnji džep. Zatim sam obuhvatila kvaku ormara. 23:58. 23:59. Kreni. Naglo sam otvorila vrata. Nisam mogla vjerovati. Srce mi je poskočilo. Stubište je bilo tamo. Pojurila sam u stepenice. Osjećala sam se kao da letim. Neću otići ovaj put. Ostat ću zauvijek. Vrata moje spavaće sobe ukazala su se iznad mene. Pojurila sam brže. Očajnički posegnula i otvorila ih. Zastala sam. Krevet nije bio prazan. U njemu sam bila ja. Ja kao dijete. Kako spavam. Krv mi je nestala iz lica. Dakle, to je to. Nisam se mogla vratiti. Mislim, mogla bih ostati ovdje kao odrasla osoba, ali nisam se mogla vratiti u svoje djetinjstvo. Gledala sam sebe kako spavam, a tuga me obuzela. To je to. Gotovo je. Ne mogu se vratiti. Ali postojala je ona druga opcija. Totalno luda. Mogla bih dovesti mamu natrag sa mnom. Što bi se međutim dogodilo ovdje? Bi li moja mama nestala? Bih li ostatak svojih djetinjstva provela bez majke? Nije me briga. Moram je spasiti. Moram je vratiti sa mnom. Počela sam prelaziti po tepihu, pokušavajući biti što tiša. Nisam imala pojma kako ću dovesti mamu kroz vrata, ali nekako ću to napraviti.
I onda ćemo biti zajedno. Umrla je kad sam imala 14 godina, što znači da ima još 6 godina života. 6 godina. Možda će doći na moje vjenčanje. Možda će upoznati svoje prvo unuče. Ne samo to. Možda bih joj mogla osigurati napredniju medicinsku njegu. Liječenje raka stalno napreduje. Stalno se mijenja. Možda bi živjela 10 godina ili više u mojoj vremenskoj liniji. Moram je vratiti. Ali onda sam ugledala svoj odraz u prozoru i tijelo mi je utrnulo. Moje lice, sve je bilo na krivom mjestu. Oči su mi bile razmaknute, čeljust mi je bila podijeljena na pola i jedan dio visio mi je s vrata. Debele, nazubljene linije presjecale su moje tijelo, a komadići su bili pomaknuti i odvojeni jedni od drugih. Ali nije bilo krvi, nije bilo jezivo i izgledala sam krivo, kao da sam iskrivljena. Nisam se mogla suzdržati. Vrisnula sam. I ja, mala ja, skočila sam iz kreveta. Oči su mi se širom otvorile. I kad sam se vidjela, vrisnula sam. U roku od nekoliko sekundi čula sam korake kako udaraju po hodniku. Ne. Pobjegla sam u ormar i zalupila vrata za sobom. Naslonila sam se na njih, zadržavajući dah. Srce mi je udaralo u ušima. Pogledala sam dolje, ali moje ruke i noge opet su izgledale normalno. Mama! Čula sam svoj dječji glas s druge strane. Strah u njenom glasu zarezao je duboko u mene. Čudovište je u mom ormaru. U redu je, ššš. Mamin prigušeni glas. Ne, čudovište. Nema ničeg u tvom ormaru, dušo, odgovorila je mama. Ima, vidjela sam ga. Koraci su postajali sve glasniji kako se mama približavala vratima. Zadrhtala sam, čvrsto zatvorivši oči. Čula sam kako se kvaka okreće. Nema ničeg ovdje, dušo. Otvorila sam oči. Mogla sam jasno vidjeti mamu. Stajala je tamo. Ali ona nije mogla vidjeti mene. I u tom trenutku shvatila sam. Ovo mi je jedina šansa. Ako je želim vratiti sa sobom, to je to. Prije nego što sam uspjela razmisliti o svojim postupcima, da ostavljam sebe bez majke, uplašeno malo dijete, uhvatila sam je za ruke i povukla unutra. Ne. Čim je prešla prag, to se dogodilo. Njena koža bila je utonula i istrunula. Obrazi su joj bili šuplji, otkrivajući požutjele kosti. Oči su joj bile potpuno bijele, zureći prazno u moje. I njene ruke. Bile su to samo kosti, jedva prekrivene osušenom kožom i poderanom odjećom. Bila je leš. Pustila sam je. Posrnula je unatrag i čim je to učinila, njene su se crte lica vratile u normalu. Njena sjajna, kovrčava kosa, njene tople, smeđe oči. Na trenutak joj se na licu pojavila zbunjenost. Mislila sam... Prekinula se. Valjda sam na trenutak izgubila ravnotežu, ali nema ničeg ovdje, dušo. Okrenula sam se i otrčala niz stepenice. Suze su mi tekle niz obraze. Jecajući, uletjela sam u sobu i srušila se na krevet. Morala sam zaspati, jer sljedeće što sam znala bilo je da sunce sija kroz prozore. Natjerala sam se da ustanem, polako, i pogledala oko sebe. Gdje sam to? Soba. To nije bila moja soba. Srce mi je udaralo u ušima dok sam gledala oko sebe. Bile su tu slike na zidu koje nisam prepoznala, namještaj koji nikada prije nisam vidjela, a ja sam bila u bračnom krevetu, što znači... O, napokon si ustala. Podigla sam pogled i vidjela muškarca kako stoji na vratima.
Muškarca kojeg nikad prije nisam vidjela u životu. Držao je za ruku malu djevojčicu. Mama je budna, rekao je veselo. Djevojčica je skočila na krevet, širokog osmijeha na licu. Mama, rekla je ponosno, uzbuđeno. Stube su me vratile u pogrešno vrijeme. Ne. Ali, kad sam pogledala u lice djevojčice, kako blista prema meni, osjetila sam još nešto uz šok i strah. Onaj odvratan, užasan osjećaj koji je obitavao u pozadini mog uma. Ta potreba da vidim svoju majku, da se vratim u prošlost. Maknuo se, bar malo. Njegove kandže više nisu bile tako duboko urezane u moj mozak. Mogla sam vidjeti i nešto drugo. Vidjeti nešto iza toga. Svjetlo. Osjetila sam kako se smiješim. Bar malo. Hoćeš li palačinke? Upitala sam.